mi ljudi kao i ostala živa bića na zemlji, bića smo dinamike pokreta, rasta, razvoja. Mi nismo stvoreni da budemo statični, da stojimo u mjestu. Čovjek kada staje, stagnira, propada, teži ka nestajanju. uzmite za primjer starost u biljnom životinskom ljudskom svijetu. Ona donosi nešto što čovjek nije, nešto čega se čovjek boji, boji se prestanka, prestanka vlastitog bića, prestanka te dinamike koja je sam život u nama. I čovjek nikako se ne miri s time. Činjenica da mi ljudi smo jako dinamični na određenim područjima svoga života, tako da mnogi ljudi posebno danas je jedna kultura super tijela nazvao bi gdje i žene i muškarci žele izgledati poput nekakvih grčkih atletičara odnosno grčkih pojmova ideala ljepote omjera i toliko su okupirani sa svojim tijelom da zanemare ono što to tijelo uopće pokreće što je unutar nas iako izgledaju jako lijepo, istina često umjetno, činjenica da su jako nemirni. Jer ti ljudi su zapustili u sebi jednu drugu dinamiku. To je dinamika duha. Te ljudi ne rade na svome duhovnom stanju, na svome duhovnom zdravlju. Takvi ljudi ne znaju na koga bi se oslonili u trenucima kada dođe nekakav veći problem, kušnja. Jer naučavali su, naučili su sve stvari rješavati sami, možda pouzdajući se u neke od svojih bližnjih, ali dođu trenuci kada nitko od tih vaših prijatelja ili takozvani prijatelja ili vi sami ne možete riješiti taj problem. Jer za neke stvari je potrebna je radovitost potrebna je stalnost, potreban je dugotrajan i mukotrpan rad. To je rad na sebi, na lomljenju svoje volje, na izbjegavanju stvari koje mi štete, na druženju sa onostranim bićem koji je prisutno ovdje na zemlji u svemu stvaranju koji se zove Bog. Tražiti od njega pomoć, tražiti od njega zaštitu, tražiti ravnotežu, u svome životu duha i tijela. Evo zato bih želio da primijetite kako gdje god je nastala statika, recimo uzmite kuću koju niko nije dugo ulasio godinama i onda dođete, naravno da je propala, da je u njoj neizmjerno prašine, da su već prozori vrata u raspadu, namještaj, crvotočina, paučina, neka druga bića su se tu naselila, koja nisu tu bila namijenjena da žive i stoje, ali evo, ušli su sami jer su vidjeli da nema domaćina tu u toj kući. Dakle, u našu dušu ući će različiti nametnici, različito zlo, sve ono što ne valja u našu nutrinu i što vrijedi da je fasada jako lijepo uređena kada se nutrina ruši. Evo samo bi volio, da malo promislite o takšnih stvarih.